jer imam društvene mreže. On je čera imel rojendan. Samo nećemo kantat sretan rojendan, to ćemo pustiti za after party. More tako, dogovoreno. Gospodin Funerić, ovo je stvarno jako puno let, puno dela, puno truda uloženo Vazoru. Pa onda ću ja pozvati sada i gospođu Nadu Šešić, predsjednicu folklornog ansambla Koprivnica i članicu Hrvatskog društva koreografa i voditelja, da uruči prigodno priznanje, a što ovo zasigurno zavređuje brojna priznanja. Evo gospođu Nadu, izvolite. Cijenjene dame i gospodo, dragi domaćini, poštovani gradonačelniče, dragi gosti Opatije Bajne, pozdravljam vas u ime Hrvatskog društva folklornih koreografa i voditelja, pozdravljam vas u svoje osobno ime. Zadovoljstvo mi je pozdraviti domaćine ove večeri, folklorni ansambl Zora iz Opatije, za koje sam evo pročitala da sljedeće godine slave 75 godina svojeg vrijednog rada. I zadovoljstvo mi je pozdraviti dragog kolegu, gospodina Gabriela Funarića, koji će ovom prilikom dobiti priznanje Hrvatskog društva folklornih koreografa i voditelja za 30-godišnji voditeljski rad u kulturnom amaterizmu. Godina rada. Koliko je to sati, minuta, koliko je to dana, mjeseci, sakupljanja, hodanja po terenu, zapisivanja, snimanja, ponovno preslušavanja, ponovnog snimanja razgovora da bi se prikupila građa i prvenstveno gospodin Funarić je prikupljao građu ovog zavičaja, svojeg drugog zavičaja, ovog područja Liburnije, Kastava, a naravno radio je i u drugim područjima Hrvatske. To je naravno sve zahtijevalo veliki trud i veliki rad, ali svi znademo, a tako je gospodin Funarić polazi od toga, jer naša hrvatska tradicijska kultura je jedna prekrasna, raznolika i šarolika ogrlica. I svi mi, folkloristi, trudimo se da sakupljamo bisere i da ih nižemo i dalje, da čuvamo na toj prekrasnoj ogrlici, da se ta ogrlica nikada ne prekine, jer naša tradicijska kultura je pokazatelj kulture našeg zavičaja, našeg nacionalnog identiteta, čuvar našeg nacionalnog identiteta. I naravno, to je rad za koji treba velika ljubav, veliko odricanje, veliko poštovanje prema kraju, prema domovini, prema zavičaju i prema tradicijskoj kulturi. Ja uvijek govorim i mislim da to mogu zaista samo posebni ljudi, izuzetni ljudi, nesebični ljudi, vrijedni ljudi, ponosni ljudi, koji će sakupiti svu tu građu i ponositi se njome, prenositi ju na mlade generacije, da se ta prekrasna ogrlica dalje niže i nastavlja i da se njezin kontinuitet nikada ne prekine. Evo ja zaista u ime Hrvatskog društva folklornih koreografa i voditelja zahvaljujem cijenjenom kolegi Gabrielu na tom njegovom trudu i radu i želim mu da i dalje radimo svi zajedno i pronalazimo nove bisere, stvaramo nove koreografije, postavljamo ih na scenu i da se naša ogrlica hrvatske tradicijske kulture nikada ne prekine. Živjeli! Evo, ja ću biti kratak jer je kolegica Nada sve rekla. Pa neću puno dužiti. Hvala naravno Hrvatskom društvu voditelja koreografa. Hvala mojim članovima Zore koji su mi omogućili da ih mijesim kao tijesto, ono što sam zamislio. Hvala gradu koji je pratio sve projekte koje sam želio riješiti, a jedan još je ostao, a onda mogu reći doviđenja. Jel, a to je da postavim pjesme i plesove Kastavštine,
pa ćemo vidjeti. Tu već ima dosta materijala, pa uz pomoć mnogih vas nekih koji će mi vjerojatno još pomagati, možda i u publici, tako da recimo jedan problem je Kastav, imamo i glazbu, imamo i notne zapise, naravno te glazbe, ali nemamo nošnju. I sad narodna nošnja Kastavštine, klanu sam našao, sada tražimo, pa ako neko negdje ima u nekoj škrinji, jeli, nešto skriveno, neki brhan ili neku traversu, bilo šta, jedan komadić, da krenemo da vidimo kako izgledala kastavska nošnja, onda ćemo to postaviti na scenu. Hvala lijepa svima. Bravo za gospodina Gabriela, hvala na ovih prekrasnih besedama.